Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Festival pčelarstva Zagrebačke županije, šampionski med došao iz Kravarskog. Donosimo novosti Veleučilišta Baltazar u ovoj akademskoj godini. Šampion 14. festivala pčelarstva Zagrebačke županije med je pčelara Ivice Kompesa. Najviše je ocijenjeno bagremova, potem kestenova, cvjetnoga, livarnoga i lipovog meda. Pčelarsko društvo Lipa bilo je domaćinom ovogodišnjeg ocjenjivanja i 14. festivala pčelarstva Zagrebačke županije. Manifestacija za naše pčelare da dobe ocjenu svoje proizvodnje u ovoj godini i da predstave svoje proizvode potrošačima i da se potrošači što bolje upoznaju sa kvalitetom i povjerenje dobiju naših proizvođača u kupnji naših medova. Svake godine imamo oko 100 uzoraka na ocjenjivanju, tako je bilo ove godine. Med od kestena Ivice Kompesa iz Kravarskog proglašen je šampionom 21. senzorskog ocjenjivanja meda Zagrebačke županije. Mogu reći da je to šesti šampion kestenovog meda. Između ostaloga, 3 su bila na županiji i 3 su bila na državnom natjecanju. Kesteno med, ja pčelarim na kesten, idem na Baniju, znači mjesto Brubanj. Godinama tamo odlazim, velike količine su kestena i pratim jako dobro situaciju kestena općenito po našem tom banijskom terenu. Jako dobra paša bude gore kestena. Ukupno je ocjenjeno 99 uzoraka meda. Najveći broj su uzorci od bagremovog meda, pa slijedi svjetni med i kestenov med. To su glavno vrste medova koje se proizvode u Zagrebačkoj županiji. Držimo da Zagrebačka županija je bogata različitostima, ali prije svega kvalitetom, a to govori podaci da smo po broju pčelara drugi u Hrvatskoj, a treći po broju košnica, odnosno pčelinih zajednica. Znači da imamo dobre i veliki broj proizvođača. Zagrebačka županija kao uprava pomaže svoje pčelare godišnje sa oko 15.000 eura. Znači u nekih ovih zadnjih godina smo uložili više od 100.000 eura i to mogu dobiti naši proizvođači pčelari od ulaganja u proizvodnju, u kušaonice, u preradu, u marketingu, prodaju, pa do kupnje nacionalne staklenke. Znači sve posjeta manifestacijama. A budući imamo i savez udruga pčelara Zagrebačke županije, njega sufinansiramo sa 1400 eura godišnje rad redoviti, a svaka udruga, njih je 10, dobiva 700 eura za rad, plus za ovu manifestaciju kao što je ova, koja Zagrebačka županija otprilike financira sa 6000 eura. Ukupno je ove godine dodijeljeno 20 zlatnih, 53 srebrna i 23 brončana priznanja te 3 zahvalnice. Najviše zlatnih priznanja dobili su članovi pčelarskog društva Lipa, udruge pčelara Matica i pčelarske udruge Turopolje. U našoj emisiji Jutro na zapadu ugostili smo dekana Ivana Ružića s Veleučilišta Baltazar. On nam je povodom nove akademske godine predstavio sve novosti koje ove godine Veleučilište nudi. Nova akademska godina krenula na Veleučilištu Baltazar u Zaprešiću. O njenom početku i broju upisanih studenata upitali smo našeg gosta, dekana Veleučilišta Baltazar, Ivana Ružića. Akademska godina je krenula, upisano je stvarno puno studenata, više nego prošle godine, na što smo stvarno ponosni, jer to je isto, dakle, sigurno rezultat našeg rada, kvalitetnog rada, koji se onda očituje ovoga sa većim upisima naših studenata, koji onda imaju kvalitetno visoko obrazovanje. Svaka nova akademska godina je ono uzbuđenje za nas profesore i uvijek volimo, to nam je ono početak jednog novog razdoblja, tako da smo svi sretni i zadovoljni što je to tako. Veleučilište Baltazar od ove godine u svojoj ponudi ima i novi studij, a također je jedno od prvih koje je ponudilo mogućnost cjelokupnog studiranja u online obliku. Da, mi smo prije 2 godine napravili veliki iskorak u hrvatskom obrazovnom sustavu, visokoškolskom. Smo uveli stvarno online programe koji do tada nisu postali.
postojali i što se pokazalo jako dobro. Mi zapravo upisujemo danas studente iz cijele Hrvatske, ne samo iz ovog našeg područja ovdje, i kažem, studenti su jako zadovoljni. Da, imamo jedan novi studij od ove godine, evo, hvala vam što ste to spomenuli, malo se, evo, želim pohvaliti. Studije primijenjene informacijske tehnologije koji se od ove godine može upisati. Već su studenti krenuli na nastavu, koji je jako kvalitetan diplomski studij i zapravo nastavak našeg IT-a sa prijediplomske razine. Tako da, evo, to je neka novost ove godine. Evo, znači, pokrivate, uzmemo sad i IT sektor, tako. Imali ste ekonomiju. Šta se još kod vas sve može pronaći i odabrati? Komunikacijski menadžment, imamo projektni menadžment koji isto već dugo godina egzistira ovdje kod nas. Imamo menadžment javnog sektora koji isto svake godine bilježi sve veći i veći broj upisanih studenata. I ovo na prijediplomskoj razini imamo primijenjenu ekonomiju i IT koji sam već spomenuo, a od iduće godine, mogu sad već najaviti, bit će jedan novi studij socijalne integracije koji će biti od sljedeće godine dostupan isto na Veleučilištu Baltazar Zaprešić. Putem online studiranja omogućeno je da apsolutno svi građani imaju mogućnost osiguravanja visokoškolskog obrazovanja uz minimalne troškove. Bitno da su studenti zadovoljni, ali ako su studenti zadovoljni, onda smo naravno i mi zadovoljni. Feedback je jako dobar, omogućujemo stvarno ljudima da iz svog doma obavljaju sve svoje studentske obaveze. Tako je koncipiran rad da sve stignu. Čak naših studenata, 90% je izvanrednih, dakle ljudi rade na svojim radnim mjestima i nakon toga nastava je organizirana u poslijepodnevnim i večernjim satima, gdje onda studenti stignu obaviti sve svoje studentske obaveze. Mogu reći da je to, ajmo reći, i demografska mjera. Ljudima smo omogućili koji žele studirati iz, ne znam, ruralnih područja, udaljenih područja od velikih gradova, oni bez ikakvih problema mogu se upisati na Baltazar i studirati iz svoje kuće, iz svog doma, i ne moraju nigdje putovati, ne moraju plaćati stanarinu, ne znam, u nekom glavnom gradu i tako dalje. Dakle, sve obaveze mogu obaviti, čak se i upisati mogu online, ne moraju uopće doći ovdje kod nas. Jedna stvar, duže godina već surađujemo i pratimo vas. Jedna, uvijek mi je zanimljivost da svi uvijek naglašavaju da su doslovno nakon fakulteta, znači kad se govorimo o ovima koji nisu još zaposleni, doslovno odmah mogu otići na radno mjesto. Dakle, naši studenti su stvarno 99% ga se zaposle odmah nakon što završe fakultete. Fakultet kod nas, bilo koji studijski program, kažem, jednim dijelom je to zato što oni već i rade, okay? Pa neki koriste taj dio studiranja, obrazovanja da bi napredovali na postojećem poslu, što je isto jako dobro, ali onda dobiju naravno veća primanja, veću plaću. Ali da, to je stvarno tako. Mi smo stručni studij, mi opremamo, zapravo obrazujemo studente za tržište rada. Dakle, oni nakon toga su potpuno spremni, nakon završetka fakulteta, krenuti na tržište rada i raditi posao koji žele, za koji su se školovali. Na kraju treba i napomenuti da dok su rokovi za prijave na preddiplomske studije istekli, prijave za diplomske studije još su otvorene i svi zainteresirani mogu upisati jedan od ponuđenih smjerova. Došli smo do kraja emisije, pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog te poduzetničkog svijeta. Doviđenja!